Nažalost, dogovor nije postignut, mirenje neuspješno, sindikat zajedno ide u štrajk. Medicinske sestre, radiološki tehnolozi, laboranti, farmaceutski tehničari, svi djelatnici u sustavu zdravstva idu u štrajk. Zašto? Ako postoje milijuni, silni milijuni za ratove, pa šta ne može se naći koji milijun za zdravstvene djelatnike koje svoje zdravlje, svoj život postavlja na svojim radilištima. Veliki odljev i laboranata, i radiološkog tehnologa, medicinskih sestara iz naših ustanova. Tko će danas, sutra raditi? Tko će liječiti naše pacijente? Ministarstvo zdravstva, odnosno vlada, uopće nema razumijevanje ni za djelatnike u zdravstvu, ni za naše pacijente. Žalosna je činjenica što radiološki tehnolog, laborant, djelatnici sanitetskog prijevoza imaju osnovnu plaću 1300 eura, a saborski zastupnici koji se nekad pojave, nekad ne pojave na sjednici imaju 5-6 tisuća eura plaću. To nije to sramotna. Milijuni idu u Ukrajinu. Sramota. Jednostavno došla voda do grla i mi krećemo, nažalost, na veliku žalost naših pacijenata i nas moramo ići štrajk. Dobili smo nekakva obećanja da će se osnovati nekakva povjerenstva gdje će se pratiti da li je bilo ili nije bilo anomalija u dodjeli koeficijenata. Mislim, to su sulude stvari. Vremena nema. Očito je da su tri djelatnosti zakinute do temelja, a to su naši tehnološki radiolozi, laboranti i vozači saniteta i medicinske sestre i tehničari u sanitetu. Evo, nažalost, ovaj postupak mirenja nije uspio. Medicinsko-laboratorijski djelatnici se pripremaju za štrajk. Ovo nije naša osobna odluka, nikog od nas. Ovo je jednostavno nešto na što nas je sustav natjerao. Mi jednostavno s ovim plaćama i sa svim ovim pregovorima jednostavno mi smo zadovoljni, najavljujemo štrajk. Jer ove plaće koje smo već ujedno i prikazali vama u medijima od 1300 eura, gdje se vidi da od veljače do lipnja, znači prije i kasnije nakon uredbe, povećanje je bilo minimalno do svega 60 eura. Pa, gledajte, nikad u zdravstvu ne može zdravstvo stati, postoje poslovi koji se ne smiju prekidati, mi smo danas dali popis tih poslova, osim toga u zavodima za javno zdravstvo, štrajk je zabranjen po sili zakona. Meni je žao što sindikati tako reagiraju. Nakon nikad većeg povećanja plaća u sustavu zdravstva, vi znate da smo u odnosu na prošlu godinu 30% su otišle plaće, mi smo potrošili preko 400 milijuna eura ove godine na povišice u zdravstvenom sustavu. Nakon 22 godine mi smo uredili novi sustav plaća u javnim i državnim službama i mislim da za nikakvim štrajkom potrebe nema, ali svime su plaće rasle. Da,